Wind Gaming presents. I dobar dan, ovdje je Wind. Danas igramo Minecraft Take It Light. I pokazat ću vam svoju rafineriju. Znači, ovo je izvor nafte koji je presušio očito. I idemo gore. I sad je mrak, morat ću vam samo dan staviti. Tako. Znači, tu je ta pumpa, imao sam još dvije pumpe tamo i tamo, koje sam također ispraznio naftu svu. Znači, ovo su dva spremnika sa naftom, puna. Ovdje mi je spremnik sa vodom, pun. I ovdje se prerađuje nafta u gorivo. Ovdje pumpa dalje, pokazat ću vam kuda. I ovdje imam još dvije rafinerije koje prave normalno naftu u gorivo. E sad, odavdje ja vučem vodu. Znači, imam oko 40 i nešto 50 pumpi za vodu. Malo laga, samo da očita sad tu vodu. Ipak puno je to. Ja, puno, puno. Evo ga. Znači, osigurao sam da mi ne pregore motori. I ovdje dolazi to gorivo u ovaj spremnik ovdje koji je skoro pun. I to se gorivo šalje ovdje gdje kopam. Isto hlađenje, moram napraviti ovdje pumpu isto također da ima dosta pritiska da dobro hladi motore. Tri motora sasvim dovoljno, vidite kako brzo kopa. I pogledajte kako to brzo šalje. Ovdje, skroz. Ovdje imam posebno 4 pumpe za te motore. I ovdje je isto spremnik pun vode. I to sve šalje, vidite kako ide. Sve šalje ovdje u ovih 6 dijamantnih škrinja. Lada. Ovdje znači imamo ove stolove za kraftat. Ovdje imamo te pečnice i te gluposti. Što se napaja sa ovdje lavom. Ovdje se ta lava prerađuje. Znači ovdje dolazi lava ta. Ovdje otvaramo, znači propuštamo lavu u geotermalne generatore. I ti geotermalni generatori prebacuju, znači ovdje ima bad box i to se šalje tamo za one pečnice i to. A naftu, to je ovo naftu, lavu izvlačimo ovdje. Imam oko, ne znam, 3 ili 4 pumpe. Ovdje koja izvlači lavu. Pokušavao sam napraviti onaj kao što teleportira to. Tu lavu. I to, ali nisam skužio kako. Ne, gledao sam nešto na YouTube-u, ali ne znam, kao da nema toga kod mene, nisam uspio naći. Znači, ovo je staro što je kopalo ovdje. Eto, dosta ogromno, ogromno. Znači, ta rafinerija i sve to. Pa, ako vam se sviđa, lajkajte video, podijelite i komentirajte. Mislim da je dobro napravljeno, bar onako. Ovdje ću vjerojatno možda praviti kuću neko nešto, pa možda ubacim normalno onako da igram nešto bez, znači, letanja i gluposti. Hvala što ste gledali, pozdrav!